Biste li znali odgovor na pitanje što su probiotici? Probiotici su prema definiciji Svjetske zdravstvene organizacije mikroorganizmi koji zapravo nastanjuju tijelo domaćina, u našem slučaju naravno naš probavni sustav, i djeluju pozitivno, znači rade nekakvu sinergiju sa našom probavom i djeluju pozitivno na cijelo naše zdravlje. Kada govorimo o crijevnoj mikroflori, govorimo zapravo o cijelom jednom ekosustavu unutar našega organizma. To su različiti mikroorganizmi koji trebaju u našem probavnom sustavu stvoriti jednu pozitivnu ravnotežu. To su različite vrste, različiti sojevi mikroorganizama, od bifidobakterija do eubakterija, različitih bacila, streptokoka, escherichia, laktobacila, znači cijeli jedan mali ekosustav koji mora imati zapravo u velikom postotku pozitivne mikroorganizme koji će onda držati pod kontrolom one patogene koji mogu uzrokovati različite bolesti probavnog sustava, a i cijelog organizma. Kako još probiotici djeluju na naš organizam? Probiotičke kulture mogu povoljno utjecati na sniženje i krvnog tlaka i kolesterola, činit će zdravom sluznicu crijeva, pa će poboljšati apsorpciju i vitamina, minerala i drugih različitih nutrijenata. I tako će povoljno utjecati na cijeli naš imunološki sustav jer je velik broj zapravo stanica imunološkog sustava upravo smješten u crijevima. Probiotičke kulture unosimo u organizam putem različitih namirnica. Jogurt, kefir, acidofil, recimo kiseli kupus, čak u nekakvim kobasicama ih možemo naći tamo gdje zapravo te bakterije mliječno-kiselinskog vrenja rade fermentaciju. Najčešće su baš prave probiotičke kulture, one koje se dodaju samim recimo jogurtu. Kada smo zdravi i kada je naša prirodna mikroflora zdrava, onda je dovoljno, kaže Vedrana, jednom dnevno popiti na primjer probiotički jogurt, kefir ili acidofil. Kada se radi o osobama koje imaju određenih zdravstvenih problema, kada je ta sluznica crijeva oštećena ili kada recimo smo uzimali antibiotike i slično, onda je potrebno uzimati probiotike u smislu dodataka, znači probiotičkih kultura koje su u znatno većim koncentracijama i koje prelaze tu barijeru želuca i kiselog medija da bi zapravo došla u naša crijeva i u probavni sustav gdje trebaju odraditi, zaštititi naše tijelo. Kome se posebno preporučaju probiotici? Osobama koje imaju oslabljenu prirodnu mikrofloru probavnog sustava, to su najčešće osobe koje imaju recimo ulcerozni kolitis, Crohnovu bolest, zatim osobama koje su rekovalescenti, koji su uzimali antibiotike i gdje su ti antibiotici osim naravno patogenih mikroorganizama uništili i našu prirodnu mikrofloru. Preporučuju se i općenito za bolje funkcioniranje probavnog sustava, podizanje imuniteta te ljudima koji putuju u zemlje gdje je povećan rizik od zaraze patogenim bakterijama. Naravno, ako biste trebali uzimati probiotike u većim dozama od onih koje se mogu unijeti svakodnevnim namirnicama, prvenstveno se konzultirajte s liječnikom i nutricionistom.